Straussovu kadrilu rušili Guinnessov rekord u najvećem istodobnom plesu na svijetu. Prema neslužbenim rezultatima prošlogodišnji rekord i srušen. U Osijeku je svake godine sve više plesača. Ove se godine okupilo više od 2000. Da dojam bude uvjerljiviji, pobrinuo se fotograf Šime Strikoman, koji je osječku kadrilu snimio s visine od 50 metara. Predivno, bilo je predivno. Imamo neku lijepu uspomenu. I mislimo da svi gradovi treba slijediti ovaj primjer u cijeloj Hrvatskoj. Kadrilom su izlazak iz školskih klupa obilježili maturanti i u drugim gradovima. Tako su se prvi put ovom spektaklu pridružili varaždinski i samoborski maturanti. Plesalo se i u glavnom gradu. Pa jako dobar osjećaj, ali bitno to da su nešto napravili za nas, za maturante. Čuđujuće dobar, bolje nego kad sam mislio da će biti. Ovaj dvorski ples traje 6 minuta i 5 sekunda, a glazba Johana Straussa satelitski se istodobno emitira u svim gradovima. Prošle godine kadrilu plesalo oko 25.000 maturanata iz 9 europskih zemalja. Neslužbeni rezultati govore da ih je ove godine dvostruko više. Je li to dovoljno za obaranje Guinnessova rekorda, znači se za 2 do 3 tjedna.